I nakon Gazda, na pozornicu koncertne dvorane Vatroslav Lisinski, dolazi veliki ljubitelj žica i tamburica, poznato televizijsko ime, gospodin Branko Uvodić. Poštovane gospođe i gospodo, neobično mi je zadovoljstvo i čast što večeras mogu vama ovdje u Palači hrvatske glazbe predstaviti laureate ovogodišnje Hrvatske diskografske nagrade Porin za folklornu glazbu. Kažu da je 13. nesretan broj, večeras će sigurno biti sretna za one koji su se natjecali u 13. kategoriji. Dakle, u kategoriji broj 13 za najbolju skladbu folklorne pjesme nominirani su Još i danas zamiriše trešnja, autor Miroslav De Rus, izvođač Gazde, izdavač Croatia Records. Zbog tebe sam neki dan prošao sokako. Slobodno zaplješite, jer to je Kasna jesen zlato nosi, autori Vilibald Čaklec i Drago Britvić, izvođač Vice Vukov, izdavač Croatia Records. Od dvora do dvora nigdje tako glomo. I zlatni dukati hrvatske glazbe, od dvora do dvora, autori Ivo Žagar i Josip Ivanković, izvođač zlatni dukati, izdavač Croatia Records. I da vidimo kome je 13. večeras sretan broj. Dame i gospodo, po drugi put Porina osvaja tandem Vilibald Čaklec i Drago Britvić. Kasna jesen zlato nosi! Selice za suncem lete, sad te drugi ljubi. Zahvaljujem se svima koji su glasali za ovu moju pjesmu, a posebno se zahvaljujem gospodinu Vici Vukovu, koji je tu pjesmu fino izveo, i mome aranžeru, profesoru Leopoldu, koji je taj aranžman fino napravio. Hvala lijepo.